da se Korina od početka od kako se rodila osipava na sve moguće deterđente za rublje. Mi od početka koristimo deterđent za rublje za nju koji je namijenjen isključivo alergičarima. Zato sam ja odlučila sada napraviti prirodni gel za rublje i definitivno ću zamijeniti i naš i njezin. Počela sam na način da sam jedan prirodni sapun naribala. Ja sam uzela ovaj prirodni sapun, znači iz Millera, dođe nekakvih 13, 14, 15 kuna, bez ikakvih bojila, bez mirisa i evo piše sa aloe verom. Znači, taj sapun sam naribala ovako u jednu staklenu posudu. Sada ću taj sapun preliti sa 2 litre kipuće, to jest proključale vode. Vodu možete ili zakuhati na štednjaku ili u kuhalu. Bitno je da bude prokuhana da se ovaj gelić ne bi usmrdio kasnije, jer će vam dugo trajati s obzirom da se to koristi jako malo. Evo sada kada sam dodala tu vodu, sada je potrebno jedno 2-3 minute ovako lagano miješati dok se sapun ne otopi. Nakon što to napravimo, znači potrebno je smjesu ostaviti jedno 2-3 sata na sobnoj temperaturi da se ova smjesa cijela pohladi i onda ćemo na kraju dodati potrebna eterična ulja. Evo sada kada se ovo pohladilo, znači dobili smo ovako nekakvu, ajmo reći, želatinastu smjesu. Ja ću u to sada dodati još i eterično ulje, znači 15 kapi Purification, 15 kapi Thieves-a i sve ću još jednom dobro izmiješati, možda čak i električnim mikserom. Nakon što to izmiješamo, jednostavno je naša smjesa gotova i to je spremno za upotrebu i ne treba toga puno stavljati. Evo još jedan kratak savjet, znači ja sam svoj gelić pospremila ovako u, znači, boce sa uskim grlom, iako mi je ispalo malo više od ovoga, pa imam još jednu bocu sa širokim grlom i svakako mislim da će biti bolje sa širokim grlom, tako da je to moj savjet i za vas, jer je to, znači, skroz gusto i ne znam sad koliko vidite, evo primjerice kad nagnem, vidite kako sporo ide. Znači to je skroz gusto i puno brže će vam izići van ako imate širok grlo. Ćao svima, evo sada se javljam nakon jedno 4-5 dana korištenja ovog gela za rublje i došla sam do jednog zaključka. U ovom prethodnom dijelu sam vam rekla da bi bilo bolje da ovaj gelić utočite u neku bocu sa širokim grlom, međutim došla sam do zaključka s obzirom da se još mrvicu on stisnuo, koliko, evo sad ne znam koliko ćete to moći vidjeti. Uglavnom, došla sam do zaključka da bi bilo definitivno zapravo puno bolje da se na početku odmah kada se, znači, radi ovaj gel za rublje, da se jednostavno stavi 3 litre vode umjesto 2 litre. Mislim da bi se dobila puno bolja tekstura, to jest bilo bi više tekuće i mislim da bi kasnije bilo lakše baratati sa njime. A osim toga sam dobila ideju, znači koja mi je čak i još bolja i to ću napraviti definitivno jedan video i na tu temu. Dobila sam ideju da zapravo napravim, ajmo reći, kapsule za pranje rublja, to jest da ovu smjesu u biti napravim još kruću nego što sam napravila sada koja bi trebala kao biti tekuća, da napravim još kruću i da ju jednostavno pretočim u nekakve kalupe i da dobijem kapsule koje ću ubaciti direktno u bubanj. I da, to nisam spomenula, ovaj tekući dio, znači ovaj tekući gel možete ubaciti normalno u posudu gdje inače stavljate prašak za veš, a možete ga i direktno na odjeću. Ja ga volim stavljati direktno na odjeću jer inače sam koristila onaj tekući gel za pranje rublja i prije, samo ne prirodni, tako da sam već tako ostvarila naviku da stavim direktno, znači, u bubanj. I sad nemam pojma da li sam to već spomenula ili ne, ali ja, znači, uz ovaj gel za rublje ne koristim nikakav omekšivač, s obzirom da ja imam perilicu za sušenje veša, tako da mi sama po sebi, znači, ona omekša odjeću i jednostavno nemam potrebu za omekšivačem. Ali ako želite omekšivač prirodni, možete ga napraviti od octa, destilirane vode i eteričnih ulja po želji. Stavite jedno 600 ml octa, jedno 400 ml stavite destilirane vode, kapi eteričnog ulja po želji, promućkate i svaki put prije upotrebe promućkate i dobijete jedan savršeno zdravi omekšivač za pranje rublja. Eto. Ako vam se ovaj video svidio, stisnite lajkić, podijelite se svojim prijateljima, pretplatite se na kanal i očekujte još puno ovakvih receptića i zabavnog sadržaja. Vidimo se sljedeći put. Ćao!